sa pozicije načelnika općine Ljubuški, predsjednici općinskih organizacija političkih stranaka HDZ-a 1990, HSP-a BiH i Hrvatskog saveza HKD-u Hrast s područja općine Ljubuški potpisuju sporazum o programskoj i političkoj suradnji u potpori zajedničkom kandidatu za načelnika općine Ljubuški na lokalnim izborima 2016. godine Zajedno za naš Ljubuški. Kako je ovo lokalna inicijativa, a potpisnici predsjednici općinskih organizacija spomenutih stranaka, oni će vam se, dragi gosti, pojedinačno kratko obratiti. Pozivam Antu Talbovića Tonču da nam se obrati u ime općinskog odbora HDZ-a 1990 Ljubuški. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas danas u Ljubuškom novom događaju, koji će, uvjeren sam, pokazati kao prekretnica i novi početak za našu općinu. Kao što je uvodno i najavljeno, danas je ovdje okupljena oporba s dobrim razlogom, a to je za naš Ljubuški. Općinski odbor HDZ-a 1990 Ljubuški donio je odluku da će na predstojećim lokalnim izborima dati punu potporu profesoru gospodinu Anti Paponji za kandidaturu za poziciju načelnika općine Ljubuški. Mi kao stranka imamo plan kako našem gradu vratiti dostojanstvo, da ponovo bude vodeći u političkom i ekonomskom pogledu u našoj županiji. Svi znamo gdje smo sada. Koristim priliku pozvati sve one koji dijele naše stavove da nam se priključe i daju svoj doprinos u ovom zajedništvu i da radimo zajedno za naš Ljubuški. Čast mi i zadovoljstvo danas nazočiti, a posebno biti supotpisnik ovoga sporazuma koji će podržati profesora, ja bih rekao, jednog izuzetnog čovjeka i kao osobu i kao povjesničara i profesora, gospodina Antu Paponju. Da se ne bi ponavljao, a i da ne bi nekome smetao unutar svoga obraćanja, ja ću samo kratko reći, možda malo i smiješno, jednu usporednu. Evo, posljednje vrijeme često puta prođemo, svaka je doba noći kroz naš Ljubuški, ali tako je i u ruralnim dijelovima, znači i na selu nije velika razlika. Nažalost, svaki put mi padne na pamet moje djetinjstvo, kad sam, kao i većina nas, je čitao neke crtane romane, gledao filmove, westerne i tako dalje i tako dalje. Padne mi na pamet Divlji zapad, bezakonje, sve ono što ne valja se dešava u njemu, ali to je za taj period i za to vrijeme na neki način normalno. Tamo smo nailazili puno puta na neki grad duhova. Grad koji je nastao gradom iz razloga jednog ili dva resursa, da li je to kopanje zlata ili nešto sasvim drugo, kad su se ti resursi iscrpili, stanovnici su pobjegli iz njega jer više nisu imali čega živjeti, više nisu mogli opstati, oni koji se nisu našli, pojedinci su ostali pa nekako preživljavali i tako dalje. Ja bi poručio svima da pokušamo, a uvjeren sam da hoćemo, izabrati svog načelnika za naš Ljubuški i da ne dozvolimo da naš Ljubuški bude grad duho, da bude vodilja u ovom našem kraju. Ja mislim da ima jako puno resursa, znači Ljubuški nikad nije bio na jednom resursu, imamo jako puno resursa koji nisu iskorišteni, mada su i naši rudnici zlata i naša bogatstva na neki način nestala, sam neću govoriti kako, ali imamo još jako puno resursa od kojih većina nisu iskorišteni ni 10%. Uvjeren sam, promjenom vlasti, znači na čelu sa našim
budućim načelnikom, profesorom Antom Paponim, ali u zaleđu i svih nas ostalih koji ga ovdje podržavamo, koji mu držimo fige i koji ćemo ga stajati u svakom segmentu njegova vođenja ove općine. Hvala vam lijepo. Što reći iz ove govornice, kad je Ljubuško odavno sve rečeno. Od nekadnešnje središta županije, kad je Ljubuški bio kotar, malo je ostalo. Danas je Ljubuški postao razvijeni grad, grad slučaj, grad podobnih ljudi, grad bezvoljnih ljudi, odnosno grad zombija. Ovo grad namjerno naglašava jer mogli smo biti grad, no ovakvom politikom pojedinaca postali smo replika Sirije, nestaje nas. To se dešava kad pojedinac svoj interes stavi iznad interesa naroda. To je što mjesto da izabrani predstavnik služi narodu, oni zabere opciju da narod služi njemu. Ovdje smo da to promijenimo i nadam se da jednom zajednički bez sitnih interesa podržimo projekt Zajedno za naš Ljubuški, koji kreće iz Ljubuškog, a trebao bi biti vodilja i primjer i drugim općinama gdje je to moguće. Ovdje smo da zajednički podržimo jednog dobrog i plemenitog čovjeka koji je spreman dati sebe za naše bolje sutra. Također pozivam sve političke opcije koje žele dobro našem Ljubuškom da nam se pridruže u borbi za bolje sutra, vrata ostaju otvorena do kraja, otvorena svima onima koji se žele pridružiti u toj borbi. I na kraju, citirat ću dio natpisa sa Stećka u Čitluku kraj Bošića. Kad nepravda postane zakon, otpor postaje obveza. Profesore Paponja, uz Božju pomoć i pomoć našeg izvaranog, napaćenog i raseljenog naroda, nada se da ćemo s tobom na čelu Boga dati svjetlo na kraju tunela. Hvala. Kvalitetnog kandidata za načelnika moći poslati poruku hrvatskom narodu da postoji druga opcija